Džan Imamović, Kakanj, 20 godina, Zorica i Kemiš kao mentori. Prijatelji, braćo, kumovi, babo, dobro veče. Dobro veče. Kako ga najavljujemo večeras? A i vama. Idemo jako i snažno i veselo. Na srcu mi leži jedna stara rana koja neće iz nje da rani gdje. Pa se srce pita moje, bez nje živjeti kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, bez nje živjeti kako li je, kako li je. Idi, idi, ne stanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora ne stvara. Idi, pusti me, da je od sanja. Idi, idi, ne stanice, da je od sanja. Bravo, Džan! Bravo. Čekamo i dalje odluku žirija. Državno su na izvjesnosti, onako lagano, ali on će sada nam objasni. Ovo sada